Redovna godišnja skupština Šahovskog kluba Radnički održana je u Šidu uz sumiranje rezultata iz prošle godine i plan aktivnosti za ovu. Članovi skupštine usvojili su i završni račun, a predsjednik kluba Radoslav Pejić kaže sljedeće. Mi svake godine u februaru mjesecu održavamo godišnju skupštinu gdje sumiramo naše rezultate rada, pravimo plan rada za tekuću godinu i raspravljamo o problemima koje smo imali i koji su nas na neki način zabrinjavali i pritiskali. Usvojen je završni račun za prošlu godinu. Mi smo dobili veoma malo novčanih sredstava. Za prošlu godinu smo dobili samo 40.000 dinara, a naši troškovi prema savezu u Novom Sadu, znači to je Šahovski savez Vojvodine, su 40.000. Znači mi smo imali za rad samo 10.000 dinara u toku cijele godine. Uz napred rečeno, predsjednik Pejić ističe i trenutan problem koji šahisti Radničkog imaju u pogledu korištenja prostora u sportskoj hali u Šidu. Nama je najveći problem sportska hala, tamo nam je prostor za igru. Klub koji je zaključen, koji 6 mjeseci ne radi, zato što su nam uzeli ključeve, ne dozvoljavaju nam ulaz, niko ne daje objašnjenje šta je razlog. A posljedice trpimo mi ne možemo da igramo šah. Uprava kluba planira da u ovoj godini do početka prvenstva angažuje nove igrače i pokrene školu šaha sa učenicima iz osnovnih škola u Šidskoj opštini.